cijela država, nakon 900 godina, znači od potpisa pakta konventa sa Mađarskom, da li vi namjerno niječete ili prelaznice preko postojanja nezavisne države Hrvatske, koja je za mnoge od nas bila temelj ovoj državi koja se danas zove država, ovoj krivulji koja je, koja je bez trbuha. Da su oni koji su pali u Blajburškoj tragediji ginuli za ništa, ali zapravo njihov duh je mnemonički živio u ovim borcima koji su rušili ovu Jugoslaviju. Hvala vam. Evo, dakle, niti ja negiram postavljanje NDH, dakle, o tome sam ja pisao, to ovdje nije tema, dakle, NDH je, što je poznato, dakle, država koja je nastala 1941. godine tijekom Drugog svjetskog rata i skončala je, nažalost, 1945. godine u duhu koji je vlada u hrvatskim naraštajima 90. godina, u hrvatskih heroja, dakle, sigurno je više stoljetni duh, ne samo duh 1941. ili 1945. godine, i ako postoje temelji Hrvatske države suvremene koja dakle, postoji 20 godina, u cijelosti je međunarodno priznata, i NDH je bila priznata od 28 savezničkih zemalja, međutim, ta priča, ako možemo tako reći, završila, nažalost, nakon 4 godine, i ako se traže konkretni temelji, dakle, govorimo o identitetu, stoljeće 7. dakle, bilo je puno ratova u hrvatskoj povijesti, sigurno su ostavili duhovno, govorio sam, ozračje utjecaja, ali ako se dakle želi znati koji je događaj utemeljio Hrvatsku, to je sigurno 1991. godina, to je temelj Hrvatske države u ovom praktičnom smislu. To nikako ne znači negiranje ni NDH ni hrvatske povijesti, ali o tome sada nisam mogao govoriti. Prema tome, ova država Hrvatska, dakle u cijelosti je međunarodno priznata, nažalost kažem NDH je završila kako je završila. O tome ja razumijem da se stariji ljudi koji su sudjelovali u Drugom svjetskom ratu vežu za tu priču, ali isto bih tako uputio jedna, rekao bih, mudroga Marsa Luburića, koji niko ne može reći da je veći ustaša, koji je rekao da je ustaški posao završio 1945. godine i da se ostavi budućoj naraštaje da naprave Hrvatsku državu bez ikakvih opterećenja. Evo, kad se radi o tome, dakle, niko ne želi prešutiti NDH ili bilo koji dio hrvatske povijesti. Isto tako, nažalost, znate, ja sam o tome pisao, pa nisam, a neki su od vas i čitali moje tekstove u medijima i drugdje. Dakle, u preambuli Hrvatskog ustava ili predtekstu ili temeljnim osnovama stoji isto pogrešno, jel, da je ZAVNOH, dakle, zločinačka organizacija temelj suvremene hrvatske države, ja se tome žestoko suprotstavljam sa znanstvenim argumentima, dakle, ako tražimo događaje, ne u duhovnom smislu, to je složena tema i seže puno stoljeća i tisućljeća, možemo reći nazad, ali ako se rad, govori o temeljima hrvatske države, ne može se ići dalje od 90. Dakle, realni temelj hrvatske države jest naraštaj koji je tu državu obranio i stvorio 91. godine. Kad kažem naraštaj, to znači i oni maloljetnici koji su tada borili za Hrvatsku doslovno, ali i starije osobe, bilo je osoba od 70 i više godina koje su bile u Drugom svjetskom ratu, ali su branile Hrvatsku čak i oružjem 91. godine. Prema tome, događaj koji je utemeljio Hrvatsku državu politički i vojni jest Hrvatski domovinski rat. Samo jednu minutu, ovdje jedan čovjek ima pitanje, pa ja ću početi s njime, onda ako god ima pitanje, tu se ne dajte, jedno ću odgovoriti. Ja, okay. Ja mogu reći. Hvala lijepo, moje ime je Ivica Zdoreć i u stvari ja nisam siguran imam li ja pitanje ili imam predavanje ili imam li svoj pitanje. Nisam siguran. Evo da vam kažem jednu stvar, makar moje mišljenje. Nikad u iseljenoj Hrvatskoj mi nismo bili više disorientirani nego u ovom. Mi smo svi imali neke sne, mi smo svi sanjali i izgleda da sad mi smo u jednom vakumu i niko od nas ne zna gdje smo. Mi smo jednom riječu prevareni. Mi smo prevareni i nema po komu nismo prevareni. I nismo cijedili ljude. Mi smo glasali, ja sam osobno uložio puno truda da Ivo Sanader dobije izbore. Moj kriterij je bio jednostavan.
Hrvatska majka je prevarena. Hrvatski otac je prevaren. Hrvatski vojnik je prevaren. Hrvatski štediša je prevaren. Hrvatski radnik je prevaren. Hrvatski seljak je prevaren. Ja idem često u domovinu i vjerujte mi da pršim. Oprostite na riječi, kad se vraćam, vraćam se po poslanom Bogu. Ja sam svaki put, mogu reći da u poslu nije puno ljudi prevareno. Mogu vam reći da se osjećam da sam u špici. I osjećam se negdje da sam iznad špice. Ali u Hrvatsku kad ja odem, ja sam prevaren. I to nema. Tko ne zadruge, mi smo ovdje imali. Mi danas nemamo ništa. Nemamo samo. I u crkvama našim dolaze novi svećenici. Ne kao sluge. I ne kao ne kao sluge i ne kao nego kao gospodari. Dakle, mi smo u jednoj, a kad ja tako osjećam, u jednom raspadu. Kome mi sad više možemo vjerovati i na koji način mi možemo vjerovati? Mi smo i neke naše ljude ovdje poslali u domu. Ja sam u jednom slučaju, gdje sam osobno imao dosta upliva, u jednom slučaju sam imao svoj utjecaj i mislio sam da je čovjek meni moja kuma kaže, vidjet ćeš ti kad uđe Zagrebačku kumu. Moja kuma danas, ja, kako je sad rekao, pokvareniji od jaja. Dajte vi nama recite sada gdje, kud i kako bi se mi mogli orijentirati. Evo dakle, sve to što se rekli je istina, ja? Ali ako govorimo o teškoćama, onda je sigurno najteže Hrvatima u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. To što vi doživite kad dođete jedan put ili dva put godišnje u Hrvatsku, to mi doživljavamo svaki dan. Ali sve što ste rekli nije razlog za malodušje, za dizanje ruku, za predaju. Možemo reći da smo prevareni, možemo reći čak ako ste vi rekli kao poslovni čovjek da ste krivo investirali, priznajte da ste krivo, da ste krivo investirali, ako ste pomogli Ivu Sanadera, krivo ste investirali, sami ste to priznali, suočite se s time, ali ja vam to ne govorim zato da bi vas osudio, nego zato da jednostavno svi naučimo iz toga i da sačuvamo taj duh, taj optimizam, tu ljudskost, jer ako padamo u depresiju, to nije zdravo. Ne samo nacionalno ili politički, to nije zdravo biološki. Dakle, ja sam golemi optimist, ja sam realan čovjek, ja nisam bio u zatvoru do 90. ni nakon 90. ali do 90. nisam bio, što govorim, bio sam domoljub, bio sam katolik, nikad nisam bio u partiji, svašta sam doživljavao, nisam mogao dobiti posao, nikada nisam radio, prvi put sam se stalno zaposlio 94. godine, a diplomirao sam 75. itd. Ali nikada nisam nešto radikalnije poduzimao jer sam bio svjestan, dakle bio sam realan da se ne može poduzeti. Sada sam prepun optimizma, zahvaljujući tome što imamo Hrvatsku državu i što držim na temelju svojih znanja, a i domoljublja, da nam je ostalo ono što sam rekao, veoma, veoma malo posla. Zato ja nisam za malodušje, ja jesam za kritičnost i suočavanje s tim, jer ako se ne suočimo sa svim manama, uključujući krive investicije političke, jel? I ako budemo na tim plakali, to nije dobro. U hrvatskoj povijesti je bilo puno težih trenutaka. Sjetite se kada je Hrvatska bila ostataka i tako dalje, kad hrvatske državnosti nije bilo nigdje na vidiku, sada imamo državu, samo je trebamo urediti. Bolno je to što se nije Hrvatska sama od sebe uredila, što smo bili naivni i zaneseni, a nemojmo plakati na tim, jer zapravo Hrvatska je sjajna i slobodna zemlja, hoće li to ostati ili neće, ovisi o nama. Dakle, nemojmo očajavati, nemojmo biti ogorčeni i emotivni, suočimo se, krivo smo investirali, prevarili smo nas, ali ne dajmo da nas ponovo varaju. I budimo optimisti, jer evo ja sam zaista optimist i rekao sam realan čovjek, dakle i stariji sam 20 godina nego 90. ili 89. Dakle, ne bih sada ulagao toliko u Hrvatsku da ne vidim vrlo realnu budućnost i da se to može napraviti. A ovo ogorčenje se namjerno proizvodi, jel, da bismo bili slijepi od emocija i da ne bismo zapravo napravili još taj mali posteć u redu hrvatske institucije. Ja vas pozivam na zajedništvo, odbacimo sve te emocije negativne koje se proizvode, jer vjerujte mi, ako je neko teško, najteže Hrvatima u BiH i u Hrvatskoj.
Međutim, tamo se rađa jedan novi naraštaj, recimo mi smo sad pokrenuli prije 6 mjeseci politički pokret Hrast, gdje sjajni mladi ljudi, dakle koji su rođeni 85. 90. ili mlađi, sudjeluju i to je naraštaj koji će siguran sam doživjeti hrvatske institucije ako im mi pomognemo. Prema tome, nemojmo plakati nad propuštenim, ono što se dogodilo jučer ne možemo promijeniti, to je bolest koja se širi u Hrvatskoj, da ratujemo oko prošlosti, a prošlost ne možemo promijeniti, ne neku daleku prošlost. Prošlost je već da smo bili na misiji, da smo ovdje došli, to je prošlost. Dakle, prošlost od prije pola sata ili sat, ali mi ne možemo promijeniti to da smo bili u crkvi na misiji, da smo ovdje na predavanju. Možemo lagati i otvoriti, nismo bili, ali mi smo bili i ne možemo promijeniti. Jedino što možemo promijeniti je budućnost. A da bismo je promijenili, moramo znati prošlost, naše greške, zablude i donositi odluke o budućnosti kako se greške ne bi ponavljali. Zato nemojmo, dakle, emocije trošiti, dragocijene emocije na prošlost jer je ne možemo promijeniti, ne možemo je oplakati, ali možemo se iskupiti u budućnost. Evo, to je poruka.